Pa evo, još jedan poziv građanima grada Pule za sudjelovanje u programu poboljšanja energetske učinkovitosti, dakle gdje grad Pula u suradnji sa fondom sufinancira takve zahvate. Pa evo, pozivam sve gledatelje da se odazovu natječaj jer mogu doista dobiti sufinanciranje za ugradnju, da li se odnosi na stolariju, poboljšanju dakle izolacije krovišta ili ugradnju dakle solarnih panela. Prema tome, evo, poziv građanima da se prijave, imamo sredstva na raspolaganju i zašto ih ne iskoristiti. S druge strane, jedan od akata gdje je grad Pula dodijelio na korištenje domu za djecu i mlađe maloljetne osobe, jedan stan kako bi mogli proširiti svoju stambenu zajednicu. Već imamo jedan dobar primjer gdje smo dodijelili jedan takav stan u Nobilevoj ulici, gdje dakle tu zajednicu koristi do 8 osoba. Na ovaj način se zajednica može proširiti i vjerujem da će evo taj potez naći svoju svrhu.